Na farmi se radi sve, doslovce sve, jer godišnja doba nam nude tu mogućnost. Naravno, kad je lijepo vrijeme, onda smo orijentiramo na vrtlarstvo i na domaćinstvo. Znači, ta osoba koja posadi, prati tu biljku od sjemena pa do ploda. Imali smo lijepe situacije gdje su djeca prvi put kušala uopće neke okuse, do situacija kad u početku nisu htjeli uopće dotaknuti zemlju ako ne stave rukavice. Danas to bez problema rade i bez rukavica. Naučili su kuhati taj kapućino sebi, to je uvijek za pauzu između poslova omiljena razonoda i uvijek neko od njih kuha taj kapućino. Naučili su se kuhati jedan topli obrok, neki gablec, tako da evo, mislim da smo postigli puno toga, a uz to vrtlarstvo i domaćinstvo nudimo im isto sport i rekreaciju, jer smo stavili rekreativne sprave na farmu, imamo stol za stolni tenis, imamo košarku, imamo viseću kuglanu, imamo zaista mogućnosti, vole igrati nogomet. Kad je ružno vrijeme radimo kreativu, ali radimo i proizvode koje prodajemo, tako evo da ako bi danas otišli možda bi mogli dobiti koju vrećicu blitve, špinata ili neku vrećicu osušenog čaja od mente, od matičnjaka ili našu farmersku mješavinu.